priča o formiranju vlasti u Republici Srpskoj, iako aktuelna vladajuća koalicija SNSD, DNS, SP govori o nastavku djelovanja, još nije okončana. Ključni igrač za formiranje vlasti, da li sa SNSD-om ili sa SDS-om kao dijelom Saveza za promjene, bit će socijalistička partija predvođena Petrom Đokićem. Zvornički sastanak predsjednika stranaka aktuelne vladajuće koalicije u Republici Srpskoj, SNSD-a, DNS-a i SP-a, samo je čini se ostavio dojam kako je sve gotovo i kako je magična brojka od 42 glasa za novu većinu u Narodnoj skupštini Republike Srpske dostignuta. SDS sve su prilike, neće lako izvjesiti bijelu zastavu, a prvi čovjek SP-a Petar Đokić, željan ozbiljnog zalogaja vlasti, spreman je okrenuti leđa Miloradu Dodiku. Upravo na ovom tragu špekulira se da je Savez za promjene, predvođen SDS-om i Mladenom Bosićem, spreman Đokiću ponuditi mjesto entitetskog premijera. Đokić ni malo tajno, čak i u društvu aktuelnih koalicijonih partnera, ne krije da je spreman razgovarati i sa drugima. Ja otvoreno da kažem, nisam zatvorio mogućnost da razgovaramo sa drugim partijama, ja sam tu vrstu spremnosti pokazao i ranije, ona stoji dalje otvorena, da razgovaramo. Zašto ne bi razgovarali? Zašto bi se zatvorili u to da kažemo, evo mi samo pričamo, a sa drugima nećemo ni razgovarati ni čuti njihova mišljenja? Mislim da svaki razgovor može da ima određenu vrstu koristi. Ukoliko se ispostavi tačnim da je Đokić u Savez za promjene namijenio premijersku fotelju, mnogo više će se morati isprsiti i Milorad Dodik. Za sada ne djeluje kao spreman da to mjesto prepusti aktuelnim koalicijonim partnerima. Razgovaramo naravno o strukturisanju. Rekao sam da ta pitanja strukturisanja u prvoj fazi podrazumijeva koja određena pozicija će pripast koje partije. A nakon toga ćemo razgovarati o imenu. Iz SDS-a ne kriju da će o većini u Narodnoj skupštini Republike Srpske razgovarati sa svima osim sa SNSD-om. Pomalo tajnovito navode da prostor za saradnju postoji, a ne negiraju i da bi mjesto premijera prepustili Đokiću. Mogli ste da čujete i od predsjednika socijalističke partije gospodina Đokića da je raspoložen za tu vrstu razgovora i u narednih dan, dva doći će do razgovora između Srpske demokratske stranke i socijalističke partije. Razgovaramo prije svega o programskim sadržajima i razgovaramo o politici. Ako ima prostora da možemo zaključiti da programski sadržaj i socijalističke partije i Srpske demokratske stranke postoje, onda možemo razgovarati o tim detaljima. Ne kriju iz SDS-a da su spremni razgovarati i s koalicijom Domovina, pogotovo kada je u pitanju pokušaj gradnje koalicije na državnom nivou, a vodeći se idejom narodnjačkih stranaka. Kategorični su i da SNSD sa koalicijonim partnerima još nema definiranu većinu u Skupštini entiteta, a da je SDS i Savez za promjene na putu da sastavi potrebna 42 zastupnika.